Poštovani gledalci, dobroveče. Pratite novo izdanje sedmične informativne emisije Sedmična hronika. Moj večerašnji gost je predsjedavajući opštinskog vijeća Kalesija Mensur Hukić. Lijep vam pozdrav i hvala vam što ste izdvojili svoje vrijeme da budete gost u našoj emisiji. Dobroveče i vama i vašim gledalcima. Tema nam je svakako općinsko vijeće, konstituisano je na prošloj sjednici iz drugog pokušaja, da tako kažem. Da. Da, imali smo prvu konstituirajuću sjednicu na kojoj je predsjedavajući mi starog saziva Enesu Idrizoviću pozvalo, prekinuo je sjednicu obzirom da je konstituirajuća sjednica trebala da se održi, nismo imali vremena, uz dobru volju političkih subjekata sjednica je nastavljena i završena u tom taj prvi dan. Nastavak sjednice uslijedio je 18.1. I vi ste tada izabrani za predsjedavajućeg općinskog vijeća Kalesija, također izabran je i zamjenik predsjedavajućeg. Pružili su vam podršku, evo, i vijećnici iz većine. Što vam to predstavlja? Evo, daću vam priliku da se više možda i predstavite našim gledateljima s obzirom, evo, da ćete obavljati funkciju predsjedavajućeg u naredne četiri godine. Hvala. Ja sam Mensur Hukić iz Gornje Vukovija, diplomirani sam ekonomista, oženjen, otac dvoje djece, uposlenu preduzeću Unisto Kalesija 17,5 godina, obnašam funkciju direktora preduzeća preko 12 godina. Na nastavku konstituirajuće sjednice sam izabran za predsjedavajućeg, kao i moj zamjenik dr. Jasmin Osmančević. Svim vijećnicima koji su nam dali glas podrške iskreno se zahvaljujem i nadam se uspješnoj saradnji u nastavku. Spomenuli ste, evo, da ste direktor Unistoka, jedan od razloga opozicije zašto ne glasati za vas kao predsjedavajućeg općinskog vijeća Kalesija jeste bio upravo to što ste direktor Unistoka, a vlasnik je načelnik općine Kalesija. Da, vidite, opozicija uvijek nešto treba da kaže. Za Mensura Hukića kao vijećnika iz prethodnog mandata jednostavno nema šta da se loše kaže, nego su naveli kao jedan od razloga moje radno mjesto. Ja sam čovjek profesionalac i na radnom mjestu u preduzeću Unistok Kalesija, tako ću taj posao ću na isti način profesionalno obavljati kao predsjedavajući općinskog vijeća i to sigurno neće imati uticaja na moj rad u općinskom vijeću. Parafraziram navode, kazali su da ne zna se šta je gore, da li će kancelarija općine biti u Unistoku ili kancelarija Unistoka u općini. Pa vidite, služba općinskog vijeća je nalazi se u općini, moji saradnici, sekretar vijeća i njegovi pomoćnici su tu i ja ću svakako tu dolaziti da završavam sve poslove i radne zadatke koji su pred predsjedavajućim općinskog vijeća. Još jedan od razloga opozicije zašto ne glasati za vas kao predsjedavajućeg bio je to od Enesa Idrizovića, predsjedavajućeg iz prošlog saziva. On je kazao da vi niste bili prijedlog kao predsjedavajući ispred kluba vijećnika NBL-a. Da, vidite, na tom prvoj konstituirajućoj sjednici nastao je problem zato što je se pojavio prijedlog ispred MBL-a koji nije u skladu sa zaključkom izvršnog odbora Nezavisne bosansko-hercegovačke liste i to je jedan od razloga zašto sam ja dao izjavu i odustao od mene kao prijedloga za zamjenika predsjedavajućeg zato što to nije stav izvršnog odbora. Izvršni odbor svake političke opcije pa i Nezavisne bosansko-hercegovačke liste je iznad i kluba vijećnika, tako da je to jednostavno po hijerarhiji stariji zaključak. Naravno, ja ću se vratiti nešto kasnije na stanje u NBL-u, dotaćemo se malo i većini, ali ono što sam htjela prije toga da pitam jeste, evo, da je održana i prva vanredna sjednica općinskog vijeća Kalesija, usvojena je odluka o privremenom finansiranju općine Kalesije za period januar-mart 2021. godine. Da. Važna odluka. Da. S obzirom na hitnost i potrebu prve vanredne sjednice zbog donošenja odluke o privremenom finansiranju za mjesec januar-mart 2021. godine jednoglasno je usvojena ta odluka da bi jednostavno općina mogla funkcionirati do donošenja budžeta. Koji su sad zadaci pred općinskim vijećem? Na sjednici smo čuli, evo, da se budžet mora usvojiti do 31. marta tekuće godine. Evo,
Do kada će biti nacrt budžeta, šta će se dalje dešavati? Da. Pa na prvoj redovnoj sjednici općinskog vijeća sigurno jedna od tačaka bi trebala da bude nacrt budžeta za 2021. godinu, također program rada općinskog vijeća Kalesija, kao i radna tijela općinskog vijeća Kalesija, bez koji jednostavno općinsko vijeće Kalesija ne može da funkcionira. Evo, iz vaše perspektive, kakav će izazov biti za vijećnika, biti vijećnik u naredne 4 godine s obzirom na sve ono što se dešavalo sa koronom, da je imalo utjecaja na sve segmente društva, pa vjerujem da će se odraziti na budžet općine Kalesija. Da, općinsko vijeće Kalesija će i vijećnici, pogotovo u 2021. godini, imat ćemo svi izazov pred sobom zbog posljedica koje imamo zbog utjecaja pandemije koronavirusa. Imat će to vjerovatno utjecaj na punjenje budžeta, ali evo, o budžetu ćemo pričati kad dođemo do nacrta, kad prođe javnu raspravu i do usvajanja budžeta svakako. Koji su još ciljevi evo vas kao predsjedavajućeg općinskog vijeća Kalesija i kao vijećnika za ove naredne 4 godine? Pa, moj osnovni cilj i bavljenja politikom jeste da dam svoje doprinos razvoju lokalne zajednice, a tako ću i kao predsjedavajući općinskog vijeća Kalesija nastojati sa kolegama vijećnicima konsenzusom da donosimo odluke koje su za dobrobit građana općine Kalesija, koje su u domenu lokalne zajednice, odnosno općinskog vijeća, poput infrastrukturnih projekata i niz drugih stvari koje doprinose boljem životu građana općine Kalesija. Bili ste vijećnik i protekle 4 godine. Koliko ste zadovoljni svim urađenim, ono što je uradilo općinsko vijeće, i šta biste voljeli promijeniti evo u naredne 4 godine? Općinsko vijeće Kalesija u proteklom mandatu je donijelo dosta kvalitetnih odluka koje su rezultirale značajnim projektima koji su provedeni u proteklom mandatu načelnika Seada Džafića. Ono što meni u proteklom mandatu, s čim nisam bio zadovoljan, jeste što je opozicija vječito bila protiv budžeta, bez obzira što je budžet svih građana općine Kalesija, i može se svakome od nas desiti da određene stavke iz budžeta ne odgovaraju, ali generalno budžet, ja smatram da treba da svi vijećnici općinskog vijeća Kalesija treba da podrže, trebaju svojim amandmanima djelovati na to da se uvaži, da se koriguje, ali bi zaista bio zadovoljan u ovom mandatu, u 4-godišnjem, da budžete donosimo jednoglasno, da nemamo jednostavno tog vida, da ne kažemo obstrukcija, nego jednostavno negodovanja i onda nepodržavanja tako je važnog dokumenta kao što je budžet općine Kalesija. Nisam baš se nekako osjetala na to koliko su usvajani amandmani opozicije u protekle 4 godine, ali kako će ovo biti u naredne 4 godine? Spomenuli ste oko budžeta, hoće li se usvajati njihovi amandmani? A vidite, amandmani se mogu politizirati, mogu se realno postavljati. Ako se mi znamo svi koji su okviri budžeta općine Kalesija, ako su amandmani unutar realni okvir općine Kalesija, ja ću nastaviti kao predsjedavajući da takve amandmane uvažim koliko god je to moguće. Da se dotaknemo sad malo većine, 14. ali tako vijećnika u većini, da. Bez obzira, vi ste u neformalnom razgovoru kazali da je to ipak jedna stabilna većina. Da, mi imamo većinu koja je se sastoji od vijećnika SDA, Pokreta demokratske akcije, sa 2 vijećnika, i SDA sa 2 vijećnika. SD. SD, da. I vijećnika iz MBL-a. Pokazala se kao jako stabilna na ovoj prvoj konstituirajućoj i na nastavku konstituirajuće sjednice. Nadam se da će to i u narednom periodu biti tako. Nadam se da ćemo tu većinu i proširiti i da će i drugi vijećnici naći interes da konsenzusom rješavamo određene stvari kako bi te većinu odluka donosili sa većim brojem glasova nego što je to faktička većina.
Odakle saradnja sa SDA? Evo, svjedoci smo šta je sve bilo u toku kampanje. Mogli smo na društvenim mrežama pročitati razne komentare, pa znamo kako je opozicija bila i protekle 4 godine. Odakle saradnja? Pa, mi smo obavili razgovore sa svim političkim opcijama koje su ušle u općinsko vijeće Kalesija prilikom formiranja većine. Odlučili smo se za SDA iz razloga što imaju ekipu vijećnika koji su stabilni, korektne ličnosti, moralne. S druge strane, SDA kao politička opcija je od državnog i federalnog pa kantonalnog nivoa jednostavno očekujemo tu bolju prolaznost ili protok i informacije pa i sredstava sa većih nivoa vlasti prema lokalnoj našoj općinskoj vlasti. SD se nekako u posljednjem momentu priključio većini u vijeću. Njihov vijećnik je izabran iz zamjenika predsjedavajućeg općinskog vijeća. Je li to bio nekako njihov razlog zašto? Jesu li to zahtijevali kako bi ušlo većinu? Pa vidite, sa svim političkim subjektima se razgovara i naravno iznose svi svoje stavove i mišljenja šta bi i kako radili, s druge strane šta od jednostavno funkcija na nivou općine ima da se podijeli među političkim opcijama. Jedna od pozicija je zamjenik predsjedavajućeg općinskog vijeća Kalesija i mi smo to doktor Jasminu Ispančeviću dali iz razloga što je prvenstveno čovjek, drugo što je i proteklo mandatu, to obavljao vrlo korektno, tako da nema razloga i nije bilo razloga da to ne bude tako. Spomenuli ste podjelu funkcija, kako je to podijeljeno? Evo, ima nekoliko političkih subjekata koji čine većinu. Pa vidite, funkcije se dijele u skladu sa, naravno, dogovorom sa političkim, sa našim koalicijnim partnerima smo napravili stabilne i kvalitetne dogovore i nadam se da ćemo i svi koalicijni partneri se toga pridržavati i da će ova većina trajati do kraja ovog 4-godišnjeg mandata. Najviše se nekako pričalo o poziciji direktora Bosanskog kulturnog centra, o poziciji direktora javne zdravstvene ustanove Dom zdravlja Kalesija. Kako je to podijeljeno? Kome će pripasti? Dom zdravlja Kalesija je po raspodijeli pripalo Stranci demokratske akcije. Bosanski kulturni centar PDA u Kalesiju. Komunalac, vodovod. To ćemo vidjeti. Još ima stvari koje nismo dovršili. To slijedi još razgovora, tako da ćemo na tu temu sigurno u narednoj sedmici još razgovarati kako bi definisali sve stvari. Meni je samo bitno i želio bi da na sve te funkcije se postave osobe koje mogu doprinijeti razvoju, da li je to javno preduzeće ili javne ustanove, da podignu to na veći nivo ili razinu poslovanja i iskreno mi je to cilj. Koja će to osoba sad biti, manje i više ili politička opcija, samo ja bi želio kada bi se mogli postaviti adekvatne osobe na takva radna mjesta. Pa vjerujem da mogu, mislim da sve političke stranke imaju... Kroz razgovore sa svim političkim subjektima, svima je to cilj i vidjet ćemo kad to se sve složi, jesmo li baš odradili to onako kako smo željeli. Ja mislim da ne bi trebao biti i to, naravno, razlog zašto neku osobu postavite, a ne samo da bude koliko dugo ima neku člansku partiju. Sigurno bi to trebao biti prvi uslov. Da li neko odgovara ili ispunjava određene uslove za određenu funkciju, nadam se da sve političke opcije i koalicijni partneri o tome vode računa, tako da ne sumnjamo u njihov izbor. Spomenula sam u našem razgovoru da ćemo se dotaći stanja u nezavisnoj bosansko-hercegovačkoj listi. Evo, ovdje u Kalesi vidjeli smo da su neki vijećnici istupili, došlo je i saopćenje da su 3 vijećnika istupila iz NBL-a, oni osnivaju klub nezavisnih vijećnika. Kako je stanje? Pa iz medija vidite. Nezavisna bosansko-hercegovačka lista je čvrsto na stavu da se stavlja na raspolaganje građana, da interes građana na prvom mjestu, a ne interes pojedinaca. Svi pojedinci koji misle da postavljaju svoj lični interes iznad interesa lokalne zajednice, bolje je da nisu u nezavisnoj bosansko-hercegovačkoj listi, tako da i
ova tri vijećnika koji su istupili, oni su imali jednostavno svoje lične zahtjeve koji nisu mogli biti spravdeni, jednostavno nisu bili u skladu sa zaključcima izvršnog odbora nezavisne bosansko-hercegovačke liste. NBL je osvojio 6 mandata. Evo, vidjeli smo da su 3 vijećnika istupili, da 2 vijećnika, vi i Mujo Kadić, činite većinu. Ramiz Baručić se kasnije priključio. Šta je s Edisom Mešićem? Edis Mešić još uvijek je, kako da kažem, neodređen. On nije istupio iz nezavisne bosansko-hercegovačke liste, ali se ne pojavljuje na sjednici općinskog vijeća Kalesija zato što je on uposlenik općine Kalesija i to je nespojive su funkcije općinskog vijeća i uposlenika općine Kalesija. Tako da vidjet ćemo u narednom periodu kakav će biti njegov status. A vi ste bili i na sastanku, odnosno okruglom stolu u Bosanskom kulturnom centru. Tema je bila završetak radova na sportskoj dvorani. Šta će vijeće i vi, evo kao vijećnik, moći uraditi po tom pitanju? Moj lični stav i to, taj stav ću zastupati kao predsjedavajući općinskog vijeća Kalesija, da trebamo maksimum napora dati da se sportska dvorana stavi u funkciju. Svjesni smo mi svi da su potrebne još značajna financijska sredstva i da ćemo ta sredstva trebati, za ta sredstva trebati pomoć od većih nivoa vlasti i određenih projekata ili fondova i na tome ćemo raditi. Jedan od aktivnosti koji ide u tom smjeru su i okrugli stolovi koji smo evo održali prvi i sljedeći smo dogovorili nekad u martu kako bi složili neku konstrukciju financijsku kako do privesti kraju i pustiti u upotrebu sportsku dvoranu. Jedan od zaključaka tog okruglog stola bilo je da se sazove sastanak i sa privrednicima sa područja općine Kalesijevo, s obzirom da ste direktor Unistoka. Hoćete li se odazvati tom sastanku i evo, da li mislite da će privrednici se odazvati? Ja lično kao direktor Unistoka ću se odazvati rado, a također i vlasnik sigurno preduzeća. Nadam se da će i svi privrednici vidjeti potrebu da se uključimo sa svojim sredstvima kako bi pomogli u puštanju i u rad te sportske dvorane koja je nužno neophodna svim sportskim kolektivima, dvoranskim, kao i osnovcima i srednjoškolcima. Jedna od vaših inicijativa u prošlom sazivu općinskog vijeća Kalesija bila je da sportska dvorana nosi naziv Erna Sinanović. Hoće li nositi? I ja sam tu inicijativu podnio, iskreno mislim da je Erna Sinanović zaslužila to, to je jedna od najvećih sportista općine Kalesija i nadam se da ćemo da ću u tu inicijativu ustrajati i da će ta sportska dvorana nositi njeno ime. Evo, što se tiče vas, još jedna inicijativa koja je nekako, činim se, i po našem portalu privukla pažnju javnosti, jeste inicijativa koja se odnosila na zatvaranje ulice od općine do Čašijske džamije kako bi se napravilo šetalište kao i sadržaj za djecu. Od toga, činim se, ništa na terenu nije bilo. Hoće li možda opet biti inicijativa ili šta će to se... To je jedna od mojih inicijativa koju sam ja lično... Moje mišljenje je da svaki grad ili mjesto treba da ima neko mjesto za druženje, zabavu. Ta ulica koja je zatvaranjem te ulice, moglo bi se napraviti šetalište i niz sadržaja gdje bi se mogli mališani da okupljaju, igraju. Ja mislim da to u Kalesiji treba. Ja ću i dalje nastojati potencirati ili ponavljati tu inicijativu, pa vidjet ćemo da li će uroditi plodom. Ja mislim da će se... složi dovoljan broj vijećnika da jednu takvu inicijativa prođe, da dođe kao onaj prijedlog i da idemo u realizaciju te odluke. Koji su još evo prioritetni problemi, da ih tako nazovemo, koji trebaju da se riješe za područje općine Kalesija, koje ćete na vijeće evo pokušati riješiti i napraviti plan kako da se sve to izvede? Pa biti ono što u proteklom periodu na čemu se najviše radilo je vodosnabdjevanje općine Kalesija i putna infrastruktura. Na tome je se prilično uradilo, ja mislim da je jako malo posla u tom domenu ostalo. Ono što slijedi nama, građanima općine Kalesija, općinskom vijeću i općinskom načelniku je izgradnja komunalne infrastrukture i kanalizacione, jer je kanalizacija postala problem broj 1 općine Kalesija. Siguran sam da ćemo i kroz općinsko vijeće
davati svoj maksimum da što veći stepen posla u tom dijelu odradimo. Pokušat ćemo da vidimo možemo li napraviti neke radne grupe ili na neki drugi način da se organizujemo kako bi pristupili određenim fondovima, fondovima koji bi doprinijeli bržem razvoju te infrastrukture što se tiče kanalizacije. Ono što sam još htjela da vas pitam, evo da je samo jedna žena u vijeću, općinskom vijeću Kalesija, ona nije predložena ni za predsjedavajućeg općinskog vijeća, niti za zamjenika predsjedavajućeg. Zašto nije bilo tih prijedloga? Iskreno ne znam zašto nije bilo tih prijedloga. Mogla je se ona i predložiti, međutim u nekoj od prvih raspodjela je zamjenik predsjedavajućeg ostao kao neraspoređen, što smo kasnije dodijelili dr. Jasminu Smančeviću, ali jedan od prijedloga je mogla svakako i ona da bude. Šta to govori evo, za politiku u Kalesijevo, pravashodno za politiku žena, za položaj žena u politici u Kalesi? Imamo samo jednu ženu u vijeću, evo nije ni na funkciji predsjedavajućeg, ni zamjenika predsjedavajućeg. Kada bi neko od vijećnika istupio iz općinskog vijeća, opet žena ne bi došla na to mjesto. Ne bi došla u vijeće. Da, iskreno, u drugim političkim subjektima ne znam kako je stanje što tiče rang lista, ako bi neko ustupio, da li bi ušla žena, to ne znam. Generalno znam da su žene na političkoj sceni općine Kalesija manje zastupljene, manje su aktivne i spram toga su i jednostavno manje participiraju u općinskom vijeću Kalesija. I ja sam zagovornik ravnopravnosti muškarca i žene, ali prvo žene treba da se prvenstveno aktiviraju evo u politici, pa da bi izgradili svoje mjesto u vijeću i onda dalje da se jednostavno i pozicioniraju na određene funkcije. Gospodine Hukiću, došli smo do kraja ovog razgovora. Hvala vam puno što ste izdvojili svoje vrijeme. Hvala i vama, vašim gledalcima. Poštovani gledalci, gost sedmične hranke bio je predsjedavajući općinskog vijeća Kalesija Mensur Hukić. U 2013. godine vatrogasci iz Kalesije pružili su pomoć vatrogascima iz Konjica u gašenju požara. Od tada između pomenute dvije profesionalne vatrogasne jedinice traje prijateljstvo koje je rezultiralo i vrijednom donacijom. Odjela su znači, došla iz nas i od kolega, 13 vatrogasna odjela interventni, prvenstveno za gašenje požara. Vrijednost donacije je neki 15.000 kumulativnih maraka. Znači, dobili smo potkape, vatrogasne jakne i vatrogasne pantole. Uslovi te će nam olakšati rad prilikom tih intervencija, a i našu ličnu sigurnost dićemo na jedan veći nivo. Prvenstveno zahvalim u svoje ime i u ime profesionalne vatrogasne jedinice i Kalesija, kolegama iz Danske koji su nam poslali ta dijela. Zahvalim se i humanitarnoj organizaciji Most Bru koja je nam izašla susret prilikom transporta. Također zahvalim se i šefu civilne zaštite Konjic koji je bio jedan od glavnih ljudi koji nam je pomogao da dobijemo ova dijela. Podsjećanja radi, pripadnici profesionalne vatrogasne jedinice Kalesija tokom 2020. godine najviše su intervenisali na gašenju požara niskog rastinja i šumskim kompleksima. Početak 2021. godine bio je poprilično miran što se tiče intervencija gašenja požara. Pa za sad je, nije bilo puno požara u ovom periodu. Mi smo se angažovali na čišćenju tih puteva. Također nama je ovaj snijeg stvorio dosta problema jer čim je pao odmah se stvorio led. I mi nismo u mogućnosti da skinemo taj led sa puta. Bacali smo su. Građanima smo također izdavali ovdje koji su dolazili ovdje da bacaju su. Tako da, ali evo, malo je toplo. Nadamo se da će putevi u ovom narednom periodu biti prohodniji nego što su bili. Vatrogasne jedinice uvijek su u pripravnosti kako bi na vrijeme reagovale u nepredviđenim situacijama. Kalesijski vatrogasci su mnogo puta dokazali da su uvijek tu za građane, a mi se nadamo da u narednom periodu ipak neće imati puno posla. Dvanaestogodišnjeg Adnana zatekli smo kako čuva ovce i koze.
Njegovo, kako naziva životinjsko carstvo, broji 2 koze i preko 20 ovaca. Životinje voli od malena, a također je jako dobar trgovac, pa zna i prodati ovcu, a nije mu strano ni cjenkanje. S obzirom da je na raspustu, njegov dan počinje od ranih jutarnjih sati i sebi je zadao obavezu da prvo pusti ovce na ispašu. Dobar je đak, voli školu. Vrijeme koje ima za igru kaže da i tada voli biti sa životinjama, jer su životinje čovjekov najbolji prijatelj. Volim ih puno i želim što više da ih imam i najviše mi je drago kad se janje, kad imam malih janjadi. Pa ujutru ustanem, pustim ih i čuvam, onda kad navečer dođem stavim ih mito, stavim ih sjena, a kada je snijeg ne puštam ih, stavim ih sjena i hrane i vode i to i to. Iako većina mališana mašta o kupovini tableta, smart mobitela, Adnan sav novac koji skupi od prodaje ovaca ili na neki drugi način uloži da proširi stado. Životinje voli od malena, ljubav prema istima prenio mu je djeca kojim je čuvao ovce. U njihovoj porodici poslovi su, ali i stado podijeljeni. Imam 2 junice i kravu, a otac imao kravu i tele. Znači vi ste se već raspodijelili ko šta ima? Pa ja sam sve skupio pare i sve kupovao. Da li možda skupljaš tako novac za nešto sebi drugo kupiš, recimo da kupiš sebi tablet, telefon? Ne, to ne želim, ne privlači me to. Sve što sam imao novca, uložio sam u ovce i krave. A je li to puno koštalo? Pa jeste. Kad, na primjer, skupim 200-300 maraka, ja odim kupim ovcu, janje i... A da li voliš možda i da se cjenkaš tako kad odeš da kupiš? Pa volim. Adnan se brine i za ostale životinje koje imaju u svom domaćinstvu, a to su krave i kokoške. Kako kaže, nije ga strah prići životinjama i da one osjeti ljubav koju im pruža, ali i uzraćaju na isti način. Priđem im, češljam im i sve. Kidam im, stavljam hranu, nije me strah. I puštali smo im i napolje, nije me nita bilo strah, dođem ispred njega, milujem im i tako. Sigurna sam i da životinje uzvraćaju ljubav, da oni osjete koliko im ti pružaš te pažnje, pa i one uzvraćaju nisi. Evo ovaj cuk, on dođe meni, a njega milijem, on zažmiri. Kad ga milijem, i kad ga milijem nešto kuda tonem ja. I kad zagrlim ono janje, tako mekano, meni je to drago. Roditelji su mu velika podrška i veliki dio posla oni obavljaju. Ima i starijeg brata, međutim, kako kaže, njegova interesovanja su usmjerena na nešto drugo. Adnan je kupio i čobanicu kako bi sebi olakšao prilikom čuvanja ovaca. I kad sam prodao te kokoške i skupio pare, kupio sam opet ovcu. Skupio sam opet pare, prodao neko janje, prodao kokošu i onda sam uzeo, kupio se još jednu juncu, a jednu juncu mi je otela krava. To je znači isključivo tvoj novac? Da. Adnan želi postati veterinar i na takav način brinuti se o životinjama. Sa ovim poslom ne želi stati ni kada poraste. Razmišlja i o tome da proširi svoje stado, a prije svega želi se posvetiti školskim obavezama kako bi ispunio svoj san, a to je da brine o životinjama i o njihovom zdravlju.